Prva koncertna dvorana u povijesti grada Osijeku će biti otvorena za mjesec dana, 27. rujna, koncertom Simfonijskog orkestra Hrvatske radiotelevizije, najavio je gradonačelnik Radić prilikom obilaska dvorane, koja bi trebala biti u potpunosti dovršena u idućih 10 dana. Postavljeno je čelično nastroplje, kao što možete vidjeti postavljene su stolice, postavljen i lakiran parket u gledalištu, postavlja se parket na pozornici, tako da je još ostalo montaža orkestralne ljuske i spremna je naša prva koncertna dvorana u povijesti grada za otvorenje. Prvi puta je to u povijesti Osijeka da će neka kulturna ustanova u svom nastanku dobiti zgradu izgrađenu posebno za tu namjenu, a gradonačelnik ističe kako će to grad staviti na kulturnu mapu Europe. Grad Osijek izdvaja za 2024. godinu najveća sredstva za kulturu u povijesti. Govorimo o iznosu nakon rebalansa od 5,8 milijuna eura, što je 1,3 milijuna eura više nego protekle godine, a 2,3 milijuna eura više nego 2021. godine kada sam postao gradonačelnikom grada Osijeka. Kupili smo i koncertni klavir, kao što smo i pokazali vam ranije, vrijednosti gotovo 200 tisuća eura koji će biti u ovoj koncertnoj dvorani. Planiramo i temeljitu rekonstrukciju Hrvatskog narodnog kazališta. Uskoro kreće energetska obnova dječjeg kazališta Branko Mihaljević, energetska obnova gradske i sveučilišne knjižnice. Što se osječke koncertne dvorane tiče, ona će od jeseni biti itekako iskorištena. Uz orkestar HRT-a 27. rujna nastupit će i pijanist Konstantin Krasnicki, a dan kasnije također u sklopu svečanog otvorenja vokalni ansambl Brevis sprema praizvedbu dijela zborske glazbe domaćih skladatelja, napisanih i posvećenih upravo otvorenju nove dvorane. Gostovat će inozemni glazbenici svjetskog glasa. Od 7.10. s koncertom orkestra Glena Millera, jednom popularnom američkom pričom, pa do zatvaranja u 6. mjesecu iduće godine sa slovenskom sezancijom Perpetuum Jazzile. Između toga i Zagrebačka filharmonija, oktet violončala, zagrebački solisti sa svojim slavljeničkim koncertom, Lado sa svojim obljetničkim koncertom i nekoliko koncerata na kojima smo jako ponosni jer su baš dio programa kojima se hrvatska kultura izvodi u inozemstvo. To je suradnja koju smo ostvarili sa Panonskom filharmonijom iz Pečuha u kombinacijama tog dobrog orkestra sa hrvatskim solistima. Pripremljen je i nedjeljni ciklus koncerata na kojima će nastupiti osječki glazbenici. Dobrim dijelom vođeni i orkestrom Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, a nastavit ćemo i sa jednom tradicijom manjih koncerata koji će u budućnosti biti besplatni za posjetitelje. To su koncerti mladih glazbenika i tu ćemo također početi sa tim trećim ciklusom 15.10. Dvorana čija je izgradnja koštala 1.700.000 eura, financirana je novcem Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova i Ministarstva kulture, a danas je otkriveno i kako će nositi ime po osječkom virtuozu Franji Krežmi.